jednom vam čestitam u ime župne zajednice u Preku, da se opet viđamo. Evo, da dođem kod vas, hoću, evo, Špiro i vama. Evo, živjeli mladenci, omladenci, supružnici, okrenite se, da vas vide. Odzvanjala je od pljeska crkva Gospe od Ružarija u Preku. Potekle su suze, mnogi su htjeli čestitati nevjerojatnu obljetnicu simpatičnom paru iz Preka na otoku Ugljenu. Još vitalni i elokventni baka Mara i djed Špiro vjenčali su se 1941. Dobili 6 djece, 17 unučadi i 15 praunučadi. Promijenili 3 države, izdržali 2 rata. I nakon svake mise idu na kavu u Mislu. Uvijek ga volim, ali se naljuti, bo on se uvridi kad mu čo reče, a još se uvridi noj. Onda puntiljomo malo. Dido Špiro se pak voli našaliti kad ga se upita voli li još svoju Maru. Svaki dan sve manje. Zašto? A smo stari, pa čo ćeš se, kako ćeš se voliti? Ma volimo se, mi uvijek se volimo. Kako da se mali posvadimo, ali za ništa, pa to projde brzo. 70 godina je mnogo. Njihova djeca koja su i organizirala malu proslavu vole kazati da je nevjerojatna ljubav kojom su ih držali zajedno. Kad se sjeti majke, Srećku prvo na pamet njezina nježnost. I još nešto. Ljubav njezina. A otac? Čača nema radnika, mislim da ga nema na svijetu, što je taj. Kuće nam uzilja svima. Mnogi su se od nas pitali postoji li univerzalni recept za dug život i brak. Možda je riječ o onome što je najljepše baki Mari. Čo mi je bilo najljepše? Čo mi je bilo najljepše? Ono mloda, posadnice smo bili u ljubavi, pa bi pošli neki, pa bi dicu činili. Znači, kad bi činili dicu, to vam je bilo najljepše? A tako je svakomu, čanit. A mene najljepše bilo kad bi kopao. Nema od ove ljubavi nema ništa. A možda i ima, barem tako misle unuci. Treba se voliti, eto. Voliti, poštovati. Tek im je 90 godina života i 70 braka.